Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreža TV. Splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara boluje od zloćudnog tumora kože koji se proširio na mozak. Prognoza ovisi o tijeku liječenja. Izvijestio jutros javnost ravnatelj Splitskog kliničkog bolničkog centra Ivo Jurić. Podsjetimo, gradonačelnik je zbog krvarenja u mozgu u subotu hospitaliziran u Splitskoj bolnici. Unatoč lošim vijestima, raspoloženje splitskog gradonačelnika je dobro. Oglasio se video porukom na svom Facebook profilu u kojoj je i zapjevao. Ako se i dogodi da nikoga zlo pogodi, a moj Bože, čas se može, moglo je isvršit gore. No zdravstveno stanje Opare, nažalost, puno je lošije nego se naslučivalo. Radi se o zloćudnom tumoru kože i sludnica, koji se proširio i na mozak. Ravnatelj bolnice potvrdio je kako je jučer dobivena dijagnostička potvrda i kako se već započelo s liječenjem. Terapija je, sastoji se prema, kažem, vrsti tumora, još ne možemo odrediti. Da, uglavnom se radi o kemoterapiji i zračenju, tako da, samo kažem vam, još danas će biti definitivna analiza, znači, bit će gotova analiza tog tumora. Znači, tu imate razno raznih podvrsta tumora, mora se vidjeti genetska analiza, mora se imunohistokemija, tako, to su složeni procesi, mora se vidjeti točno što je da bi se ciljana terapija dala. U ovom trenutku nemoguće je davati prognoza o ishodu liječenja, kaže ravnatelj Jurić. Njegova prognoza ovisi o tome kakvi je tip tumora i kako će se reagirati na tu terapiju. Znači, od mnogo čimbenika prognoza te bolesti ovisi. Dok Krstulović Opara bude na bolničkom liječenju, grad će voditi njegovi zamjenici Jelena Hrgović i Nino Vela. Da ćemo mi kao njegovi zamjenici preuzeti sve dužnosti na sebe, one koje on obavljao, ali znate da su i ranije resori bili podijeljeni i da smo svoje aktivnosti prilično usklađivali i vodili zajedno naprijed. To radimo i protekla dva dana. Imamo redovne kolegije sa savjetnicima, radimo zajedno s kolegama. Jedan dio posla je vrlo dobro uplaniran. Znate da se proteklih 7 mjeseci baš nismo odmarali i u tom smislu nastavljamo naprijed kako smo i započeli. Ovo smo prihvatili kao jedan novi izazov, novo stanje, okolnost i prema tome smo se postavili. Jelena i ja smo imali do sada usklađene aktivnosti i nastavljamo dalje od prvog dana, od onog iznenađenja u nedjelju, zapravo subotu, noć i nedjelju, pa evo svaki dan, evo i danas, od jutros isto radimo na poslovima koje imamo, koje smo planirali. Malo nam se raspored promijenio jer sve onaj veliki posao koji je Andro vukao, sad to moramo nas dvoje rasporediti. Samo da pojasnimo jedan mali tehnički moment, kad ste već to spomenuli. Dakle, nema potrebe da produbljujemo ovu priču, to je pravna regulativa u kojem je u kandidacijskom postupku ja sam bila prvi zamjenik, a kolega Vela drugi zamjenik. U tom trenutku su bili džentlmeni, a vjerujte, to je stvar koju obavljamo zajedno i mi smo dobili zajedničko ovlaštenje da svak po svojim resorima preuzima dužnosti. Prema tome, mi ostajemo tim Andre Krstulovića Opare. Opara je preko ravnatelja pozdravio novinare, a splitskoj javnosti i osobno je preko društvene mreže odaslao poruku. Biće ovo sve dobro, nećete me se tako riješiti, vidimo se brzo, Bog. Čovjek s pobjedničkom karizmom, kako ga percipira dio javnosti, vjerujemo i iz ove će bitke izaći kao pobjednik. 127 hrvatskih vitezova položilo je svoje živote za slobodu Hrvatske u operaciji Maslenica, a ranjeno ih je 158. Zahvaljujući spremnosti gardijskih brigada te specijalne policije u izvođenju borbenih djelovanja, upravo u operaciji Maslenica neprijatelj je doživio prvi veći poraz, a sjever i jug Hrvatske ponovno je povezan. Pontonski most izgrađen nedaleko od srušenog osigurao je ponovno prometovanje do izgradnje novog Masleničkog mosta. Povodom obilježavanja 25. obljetnice ove akcije u spomena Dane ponosa i sjećanja na sve poginule, vijenci su položeni u Kašiću, Islamu Latinskom, Posedarju te na Masleničkom mostu.
Nakon središnje svečanosti obilježavanja vojno-redarstvene operacije Maslenica, polaganja vijenaca u Zadru, mimohoda postrojbi sudionica operacije s ratnim zastavama ulicama Zadra, te svečane akademije u Hrvatskom narodnom kazalištu Zadar, program je nastavljen i danas polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća kod spomen obilježja križa uz odmorište sa sjeverne strane Masleničkog mosta. Nastavili smo što je više moguće i organiziranije, a i dostojanstveno obilježiti 25. obljetnicu vojno-redarstvene operacije Maslenica. Jučerašnji dan u samom gradu Zadru, dan prije toga kad smo imali svetu misu i koncert, a i u subotu kad smo otvorili taktičko-tehnički zbor koji je bio iznimno posjećen sve dane i kad smo spustili zastavu 25 metarsku niz studentsku stošiju, privukli su veliki broj građana, veliki broj branitelja. Današnji dan kad smo odali počast svojim poginulim kolegama u Kašiću, u Islamu, u Postarju i ovdje na Masličkom mostu, a završamo sa svetim misama u Potpragu i u Novigradu, su najbolji način da se prisjetimo svojih kolega, a vidim po raspoloženju svih branitelja da smo izgleda uspjeli ovu obljetnicu podići na jednu razinu dostojanstva. Tijekom prva tri dana akcije Maslenica od 22. do 25. siječnja 1993. poginulo je 19 pripadnika Hrvatske vojske i MUP-a, no u snažnim protunapadima srpskog agresora odmah nakon akcije do 31. ožujka broj poginulih hrvatskih branitelja popeo se na 127. Bilo je teško, bio sam ovdje na ovom pravcu, postava s kojom sam zapovjedala je tu i ušla u ovaj prostor na kojem sad stojimo. Bilo je teško, ali i ponosno. Nismo razmišljali ni u strahu. Bilo je hladno, teško, kamenito, ali išli smo. Bili smo nošeni lanom i jednostavno predugo smo bili čekali da dobijemo priliku osloboditi dijelove Republike Hrvatske i to smo iskoristili na najbolji mogući način. Ove dane smo zaista veličanstveno obilježili vojno-redarstvenu operaciju Maslenica. Ovo je 25. obljetnica. Sjećamo se svih poginulih. Sjećamo se tih teških dana, posebno, kažem, evo, sjetili smo se dana jučer i danas, dakle, same akcije Maslenica, međutim, iza akcije Maslenica mjesecima je bilo zaista, zaista teško i ako se ičeg teškog sjećam kroz taj period rata, onda su ti dani iza akcije Maslenica koje je bilo grozno. Akcija Maslenica je nešto posebno. Akcija Maslenica sigurno nije bila najveća operacija Hrvatske vojske, ali akcija Maslenica je neke nove stvari donijela. Prvenstveno, ja kažem, digla je moral koliko Hrvatskoj vojsci, toliko i svim građanima Republike Hrvatske, a osim toga, akcija Maslenica je, reći ćemo da su nekada dragovoljci i naoružane postrojbe bile dio obrane Zadra, okoliša našega, dakle cijele županije, nazovimo tako u tom vremenu. Međutim, u akciji Maslenica je Hrvatska vojska pokazala silinu, organiziranost, naoružanje i mislim da je to zaista ono prekretnica kad je Hrvatska vojska postala stabilna i jaka, a onda kažem i taj moral koji se digao nakon akcije Maslenica, to je bilo. Rećemo da su temelji postavljeni za oslobađanje cijele zemlje. Operacija je počela istodobnim napadima kojima su u više smjerova potisnute neprijateljske snage prema Zemuniku, prometnicom Zadar Maslenica prema Benkovcu, uz obalu prema Rovanjskoj i prema Obrovcu. Tijekom sljedeća tri dana trajale su borbe u kojima je oslobođen Kašić, Novigrad, Maslenica i Smoković. Na Velebitu su oružane snage Republike Hrvatske izbile na crtu Sveti Rok, Mali Alan, Tulove Grede, Bobija, a 25. siječnja ovladale su Škabrnjom i jakim neprijateljskim uporištem u Ražovljevoj Glavici. U petak će se položiti vijenci i zapaliti svijeće za sve poginule branitelje na Ražovljevoj Glavi. U Solinu je tijeku Winterfest manifestacija kojom grad na Jadru već drugu godinu zaredom uspješno produljuje turističku sezonu do duboko u zimu. Ove godine manifestacija traje do polovine veljače, u njezinom sklopu cijeli niz programa za djecu. S ciljem da se oni najmlađi upoznaju s nematerijalnom kulturnom baštinom i time postanu i sami čuvari baštine, Solin je organizirao pregršt radionica. Obuhvaćaju znači crtanje, ja mali restauratorsku radionicu, onda izrada antičkog novca, izrada raznih pečata sa motivima iz stare Salone. Djeca su saznala i koje su igre igrali stari Rimljani, te su imali priliku i zaigrati ih. Jedan,
stavi svoj ovako i cilj je da dobije ne 3. I za redom. Šta da dobije? 3 za redom. Većove čuljke, onda koji pobjedi uzima novčić od drugoga. Da. Rimska rota, jedna igra koja je najsličnija današnjem Ružić-Križić, ali to je jedna antička igra koju su Rimljani igrali svakodnevno, možemo reći. I to se djeci jako sviđa jer imamo antičke novčića koji su sami izradili i nagrada za pobjednika je novac, taj antički, stari rimski novčić koji su oni oduševljeni s time. U ono davno doba igralo se i memori. Pločice su od keramike koju su djeca izradili, ali prikazuju slova glagolice, tako da oni mogu učiti glagolicu i na način se igrati. Kao ovo je neki poseban memori, znate vi koji? Starinski, od kamena. Ono što je mališane najviše razveselilo je igra s klatom i čunjevima, koja je napravljena po uzoru na starinske igre. Stave se kao čunjevi, onda se s nekom kuglom to sve baca i onda se to, ko više razbije njih je pobjednik u manje pokušaja. Jednostavno se radi o nekakvim igrama koji su danas različiti od interneta, od mobitela, od kompjutera, tako da stvarno možemo vidjeti da se oni oduševljavaju stvarima koje su danas u potpunosti zaboravljene. Djeca su također na radionicama postali mali restauratori i arheolozi, a njihov vrijedni pronalazak bila je ploča kraljice Jelene i Teguri. I njima je zadatak da to slože kao mali restauratori. Mi njima objašnjamo što rade arheolozi, da iskapaju iz zemlje predmeta koji su od zaborava bili pod zemljom dugo godina i danas se nalaze u muzejima i oni pokušavaju na taj način isto sebi prezentirati način što arheolozi rade. Šta arheolozi rade, ili znaš? Traže stare stvari. Obišli su i galeriju Zvonimir u kojoj su izloženi odljevi antičkih artefakata pronađenih u Saloni. Na jednom mjestu se može u prostoru vidjeti ljepota tih radova koji su rađeni prije 2000 godina. Znači to su antički portreti, torza, mozaici, sarkofazi, znači prednje strane sarkofaga, amfore. Što si ti sve vidjela i naučila na ovoj radionici? Vidjela sam amfore i izrađivali smo, igrali smo se da smo od malih nekih kamenčića stvarali stare stvari smo radili. I mi smo ovdje u jednoj situaciji pokazati nešto što je jedna vrijednost koja je zaboravljena, prošla, ali dan danas je aktuelna jer djeca kad to vide svojim očima, oni to vide na svoj način, maštovit, veseo, tako da puno radosti u radionicama. Sljedeća kreativna radionica za one najmlađe održat će se 26. siječnja. Na Splitskoj umjetničkoj akademiji upriličena je komemoracija za nedavno preminulog profesora emeritusa akademskog slikara, društveno angažiranog umjetnika i pedagoga Gorkog Žuvelu. Riječ je o umjetniku koji je ostavio neizbrisiv trag u kulturnom životu Splita, Dalmacije, Hrvatske, ali i ovog dijela Europe. Za život je održao više od 40 samostalnih izložbi. Bio je predstavnik Hrvatske u Buenos Airesu, Parizu, Veneciji. Njegovi su radovi u Muzeju suvremene umjetnosti, Modernoj galeriji, u Galeriji umjetnina Split, MMS u Rijeka. Dobitnikom je brojnih nagrada i priznanja. Ja bih konačno htio da budem bez namjere i obrazloženja, kazao je to Gorki Žuvela, veliki splitski umjetnik, profesor i borac protiv provincijalizma. Htjela bih, koliko je to moguće, poštivati njegovu namjeru da konačno bude bez namjere i obrazloženja. Međutim, ne želim govoriti o Gorkom u kontekstima nekih povijesno-umjetničkih parametara. Htjela bih vam reći što je on bio meni. Ja ne znam s kojom sam osobom duže godina i intenzivnije razmjenjivala misli. Jedino svojstvo koje ljudsko biće razlikuje od ostalih bića sposobnost mišljenja. I to nam je Gorki neprestano ponavljao i ostavio nam kao svoju baštinu, kao zadatak i kao imperativ. Leonida Kovač, autorica monografije o Žuveli, istaknula je kako je Gorki bio zaljubljenik u more i Split. Tako je u galeriji Galić postavio rad koji se zove Statut grada Splita. U tom statutu grada Splita na nekoliko prozirnih, staklenih, okruglih površina ispisane su rečenice koje ću vam sada pročitati. Kaže, danas je nemoguće formulirati jednu prihvatljivu definiciju društva.
druga rečenica je, jer uvažavanje takozvanog prosjeka potražnje zasigurno je nazadan stav. Ili postajemo svjesni postojeće okoline tek kada ona počinje nestajati. Ili ja neću biti vaše zrcalo i na kraju ne treba konačno ništa dokazivati. Ono što ga je odvajalo od ostalih umjetnika je to što je zagovarao da svi umjetnici otvore mentalne prostore i da ne razmišljaju o umjetničkim disciplinama, kazao je Branko Franceski, ravnatelj Galerije umjetnina. Mene se strahovito dojmilo što on razmišlja uvijek o onome što je izvan i iznad njega. Dakle, o kontekstu za koga je on osjećao da bi njegovim razvojem i on kao umjetnik i konačno kao osoba i kao građanin živio kvalitetnije u gradu za koji je očito bio povezan. Žuvela je smatrao da umjetnost ne smije biti zatvorena u muzejsku instituciju, već da mora biti pristupačna građanima u njihovom životnom prostoru. To sve skupa još uvijek stoji otvoreno kao nešto što mi trebamo prihvatiti zapravo kao nasljeđe i nastojati da se njegove ideje provedu. On je smatrao da je upravo galerija umjetnina ključni segment te društvene slagalice koja bi trebala stvari pomaknuti naprijed. Svojim umjetničkim i nastavnim radom dao je izuzetan doprinos splitskoj umjetničkoj sceni i šire. Spominju se uz njega različiti pravci. Najčešće konceptualizam. To je možda točno. Ali, uza sve to, bit će da je radoznalost njegov glavni koncept. Pritom, on je daleko od zbrke koju raznolikost češće donosi. Žuela, kao pravi mediteranac, jedan Heraklitov stvor koji ne može i ne želi ući dva puta u istu rijeku. Aktivno je sudjelovao u osnivanju Akademije umjetnosti u Splitu. Mnogi ovdje znaju koliko je veliki bio napor da se uspije oformiti tada druga akademija u Hrvatskoj. Tome su zasigurno uvelike doprinijele ranije spomenute upornost i tvrdoglavost. Njemu je uvijek bilo jasno da akademija ne znači samo još jedna institucija u gradu, nego jedan novi život koji se širi iz samog polja umjetnosti kao bitan i živ sadržaj grada. Više od 40 godina trajala je Žuvelina profesorska karijera, a odlukom Senata sveučilišta promoviran je u počasno zvanje profesora emeritusa. Jedan sam od njegovih učenika srednje škole primijenjenih umjetnosti. Iskustvo učenja s Gorkim odredilo me u daljem radu, ali i životu. Vjerujem da mnogi njegovi učenici i studenti imaju slično iskustvo. Svojim čvrstim stavom i uvjerenjem usadio je u nas ljubav prema umjetnosti i suvremenosti, ali i kritičnosti. Posjedovao je nevjerovatan senzibilitet za pristup različitim osobnostima i svakoga od nas bi uspio potaknuti i natjerati da damo najviše što možemo. Gorki je bio kompleksan umjetnik i profesor, jedan od onih čije su strategije definirane dubokim razumijevanjem onoga što je nazivao genezom, nečije individualnosti ili pak nekog mjesta. Sasvim sam siguran da je u mom slučaju u vremenu mog studiranja Gorki bio ta okosnica sigurnosti koja usmjerava prema jednoj svježini razmišljanja o glasovitom pitanju kako izmisliti sebe. Na koncu možemo reći da se silueta Gorkog Žuvele očituje unutar svakog napora ili borbe za pokretanjem stvaralaštva. Završit ću s jednom Gorkovom rečenicom koju pamtim iz perioda srednje škole. Treba znat stat, ali to što je on stao ne znači da možemo i mi. Njegovo nasljeđe je jako, ostavilo je neizbrisiv trag u nama i obavezuje nas da ga prenosimo i dalje. Gorki Žuvela ostavio je neizbrisiv trag u umjetničkom, intelektualnom i kulturnom životu, ponajprije grada Splita, ali i Hrvatske u cjelini. Evo nas i u sportskim minutama. Apsolventica Zagrebačkog kineziološkog fakulteta, Splićanka Sanjkašica Dario Bratov,
basirala se na olimpijske igre u korejskom Pjongčangu. Od ulaska u kvotu od 30 olimpijki dijelila su je samo dva mjesta na ljestvici olimpijskih kvalifikantica, a Darija je u trećem pokušaju uspjela izboriti olimpijski nastup. Sanjkašica Darija Obratov prva je Splićanka na zimskim olimpijskim igrama u povijesti sporta ovoga grada. 28-godišnja apsolventica kineziologije koja studira u Metropoli već se 12 godina bavi ovim sportom, a na svjetskom kupu niže dobre rezultate već 8 ljeta. Zimske igre bile su nadohvat ruke u dva ciklusa, ispala je treća sreća. Trud i rad se isplatio, vidjet će Koreju i Pjongčang. Evo, ja živim svoj olimpijski san, dugo sam radila na tome. Znam najbolje moj savez, Ivan, gospođa Dubravka, naša tajnica, što smo sve prolazili, moji roditelji. Bilo je dosta i razočaranja, bilo je tu i potresa mozga i puno prevrtanja i bolova i lomova. Međutim, ja sam se uvijek nekako izdignula uz njihovu potporu i uvijek sam vjerovala da će ostvariti svoj san i ići na olimpijske igre. Darija je bivša rukometašica, zbog ozljede je morala pronaći nekontaktni sport. Ja sam već sa 4 godine trenirala atletiku i poslije toga rukome dugi niz godina bila član njihove mlade reprezentacije i ovo je nakon ozljede koljena i 8 operacija u stvari bila samo jedna karika koja je nastavila moju sportsku karijeru. Darija Obratov je danas među 30 najboljih u svijetu. Mi smo ponosni da kao grad, savez i da imamo baš curu iz Splita kao što je bilo i kao što je naša Bob posada, a kasnije šta će se dešavati. Ima tu ljudi iz drugih klubova, ali za sada mi Split i opet je uzeo onu povijesnu stvar da imamo i Sankašicu prvi put na zimskim olimpijskim igrama. A šta da, Zdravija je jedna uzorna i predana sportašica koja nastupa u svjetskom kupu već zadnjih 8 godina i postiže dobre rezultate, ali opet moram napomenuti da smo mi uvijek tehnički inferiorni u odnosu na ove zemlje kojima je to, pa recimo, jedan tradicionalni sport. Zimske olimpijske igre počinju 9. i traju do 25. veljače. Neka bude što manje prevrtanja u 4 vožnje koje u Južnoj Koreji čekaju hrvatsku reprezentativku iz Splita. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti, pratili ste vijesti Mreža TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.